Gospodarska situacija također je bitna i u Srbiji, no ona je bitna i za Europsku uniju. Bilježimo stagnaciju eurozone koja pokazuje velike probleme na sjeveru, na primjer, Europske unije, na primjer, u Finske. Prijeti li stagnacija eurozone da zaprijeti oporavku Republike Hrvatske, gospođo Maletić? Pa ne možemo još, ne možemo zapravo govoriti o stagnaciji, jer je ipak riječ o jednom blagom rastu eurozone. Stope rasta koje se predviđaju u novim zimskim ekonomskim prognozama su na razini 1,6 i 1,7, odnosno 1,9% BDP-a za 2015. 16. 17. Finska tu najslabije stoji, zaista je negdje na nuli, 0,2% ima najniže projekcije stope rasta. Inflacija je vrlo niska zbog niske cijene energenata. Stanje na međunarodnom tržištu je tako da zemlje kod kojih se očekivao veći rast zapravo ne bilježe te velike stope. Ovdje prvenstveno mislim na Kinu, pa onda Evropa gubi i dio svojih izvoznih tržišta, pa to naravno utječe i na gospodarstvo u Evropi. I naravno da se sve to odražava i na Republiku Hrvatsku. Međutim, kad gledamo države s kojima se trebamo uspoređivati, a to je 10 država. Ja najčešće njih uzimam usporedbu iz petog vala proširenja. Znači naše susjede, Mađarska, Slovenija i onda Češka, Slovačka, Poljska, Litva, Latvija, Estonija, Rumunjska, Bugarska kad su ušle 2007. u Europsku uniju. Dakle, te države bilježe značajne stope rasta. Recimo Češka 2015. 4,5% ili Rumunjska 3,6%, Poljska 3,5%. U 2016. se i veće predviđaju, znači za Rumunjsku čak 4,2%. Rumunjska je inače država koja je po razvijenosti ispod Republike Hrvatske, ali sa ovim stopama rasta ona će nas brzo prestići jer su predviđanja za nas vrlo niska. Mi smo na 1,8%, maksimalno za 2016. 2,1%. Ove projekcije su nastale na temelju procjena dokumenata koje je predala bivša vlada i onog što se događa u Republici Hrvatskoj i trendova iz prošlog razdoblja. Nadamo se da će sad s novom vladom, s novim pristupom i investicijama i fiskalnoj konsolidaciji i općenito strukturnim reformama i uređenju sustava, da će doći do novih projekcija i do boljih rezultata kakve postižu i ove druge države s kojima se zapravo moramo uspoređivati i čiji tempo i ritam mi moramo hvatati, jer mi imamo poput njih puno neiskorištenih potencijala koje kad stavimo u funkciju možemo ostvariti te skokove u rast.